Petak novi video novo ulaganje od 100 dolara sve vam je jasno ako pratite od početka 100 dolara ulažemo svaki petak i to je samo moje osobno mišljenje nije financijski savjet nije kripto savjet ja samo vama pokazujem što ja kupujem svaki petak vi ćete ipak za sebe morati donijeti vaše vlastite odluke nakon što sami napravite vaša vlastita istraživanja u ovom kripto spaceu kripto tržište je rizično tako da uvijek donosite odluke isključivo na temelju vaših vlastitih istraživanja i promišljanja sve znate 52 tjedne cilj ulagati svaki petak 100 dolara, nema prodaje, ništa nećemo prodavati, sve ćemo pustiti da stoji 52 tjedna, smijemo dokupljivati nove projekte, ali ne smijemo prodavati stare. Moj plan na početku je nešto uložiti u ove, nazovimo ih kvalitetnije, stabilnije projekte, a onda ćemo se možda i proširivati na još neke. Za sada ćemo ćemo ići tako evo danas smo čak i u plusu kad se sve zbroji kad se sve pogleda ovaj tjedan je onako kripto tržište malo išlo gore za ovu tehniku to mi čak i ne odgovara ja sam htio da ide još malo dolje da kupujemo po, po povoljnijim cijenama međutim da puno ne duljimo pozvat ću sve vas od srca koji još niste subscriberi ovog kanala da se pretplatite na ovaj kanal jer ovdje svakodnevno donosimo najnovije vijesti iz kripto svijeta, puno će mi značiti vaša podrška. Isto tako nekom od vas ćemo i ovdje u ovom videu dati Tangen Wallet, tako da slobodno napišite mi dolje u komentar u koje vi kriptovalute ulažete, slobodno napišite što vi mislite da treba kupovati, što vi mislite da je dobro, dodajte like i jednostavno nekoga ćemo izvući i neko od vas će dobiti ovaj nevjerojatan Tangen Wallet koji se pojavio na tržištu, uvijek je preporuka da vaše kriptovalute držite na novčaniku, a Tangen Wallet ima rješenje za sve vas i nekoga ću izvući, neći komentar, neću ja izvući, nego ćemo staviti u bubanj da se izvlači. O, pitao me sin, Tata, zašto više mene ne zoveš kao jesam li, je li sad izvlačiš ova automatski komentare zato sam ja zadnji put pojeo onaj papir. Tako da nije, nego eto, ima vas koji želite da sve bude legit po PS-u, tako da ćemo izvući kroz sustav dobitnika. Ništa vas ne košta, besplatna poštarina, šaljemo besplatno novčanik nekom od vas u bilo koji dio svijeta. Što ćemo kupovati, bit će jako zanimljivo. Još uvijek nisam počeo kupovati ovdje projekte iz moje kripto istrage, niti jedan, zato jer na ovoj mjenjačnici Bybit još uvijek nema niti jedan. Ne želim sad plesac mjenjašnice na mjenjašnicu, u ostalom za sad želimo ovako krenuti ovu priču, projekte koje istražujemo, projekte koje ulažemo, projekte na kojima smo napravili jako dobre profite, ove godine to možete ispratiti u rubrici za članove ovdje na kanalu, tako da slobodno možete i to ispratiti. Međutim, idemo mi se prebaciti na, na prvu investiciju, idemo na brzinu ovo odraditi, neću se sad zafrkavati tamo sa čartovima, buy orderima, sell orderima, moj budžet za danas je je 100 dolara, odnosno 99,70. I krenut ću odmah naravno sa Bitcoinom. Klasika, ispoštovat ću ga sa 20%, 20 dolara od mogućih 100 ide u Bitcoin i to će biti moja prva kupovina danas. Idemo na Confirm. To je naravno prošlo. Druga moja kupovina će biti jako zanimljiva sada i reći ću vam, već sam pričao o tome ovdje na kanalu, ali evo još jedan podsjetnik. Danas mi je došao pod ruku letak od Western Uniona. Letak od Western Uniona, ljudi, kaže, ako želite postati između 3 i 4 tisuće eura nekome Western Unionom, 85 eura je naknada. 85 eura. Pazite vi to. Ima jedan zanimljiv podatak, baš za taj Western Union, sad ću vam ga reći pa ćemo se prebaciti na dalje. Evo ga, u Africi Western Union ima 43 tisuće lokacija. 43.000 lokacija samo u Africi. I onda neko kaže, ma nema u Africi, oni su siromašni. 43.000 lokacija. I dolazi kripto, dolazi blockchain, dolaze lude mogućnosti. I svi kažu XRP, XRP, XRP će biti bog, XRP će, sve će otići u nebo. Super, neka ode. Međutim, ja uvijek kažem, ako XRP ode u nebo, povuće mnoge za sobom, a onda je jedan od mojih favorita, naravno, projekt u koji ću sada staviti, moj sljedeći pik, idemo na Convert, Znači imamo USDT i sada stavljamo 15 dolara ćemo staviti. 15 dolara ćemo staviti ovdje samo da ga odaberemo. XLM. XLM Stellar Lumens. To je jedan od mojih favorita za koje vjerujem da će napraviti Ludi skok, za mene Lodiscore bit će X2X3 dovoljno. X2X3 će mi biti dovoljno ovaj u tom nekom ludom scenariju ako se stvari krenu slagati i zato konvert, ovdje stavljamo laganu 15 Da ne gubimo puno vremena, idemo odmah na sljedeći konvert, Ovaj puta isto stavljam 15 dolara i to ću staviti u HBAR. HBAR Hedera stavljamo 1.5 15 dolara. Idemo to potvrditi. Confirm. Kupovina je obavljena. Odmah ćemo se prebaciti dalje na sljedeću kupovinu. Brzo ćemo sada ovaj puta, a vas svakako pozivam u komentarima mi pišite što vi mislite da bi trebalo dodati, što vi kupujete. Dodajte like na video i biti ćete u izvlačenju za novčanik. A mi idemo na moju četvrtu kupovinu danas. Idemo na EGLD. EG Idemo na EGLD. EGLD. EGLD danas moja kupovina ovdje će biti 10, dolara. EGLD. Convert. Confirm. Onda idemo dalje. Nakon toga bacamo se na Algo. Algorand ne može ljudi bez Algoranda. Algo. Algorand. Algoranda ćemo staviti 15 dolara danas. Convert. Confirm. Idemo dalje. Da ne gubite puno vremena. Opet ću ići na Convert. Vamo. Ostala su mi 24 dolara, ali tako? Onda ovdje sada biramo projekt od kojeg ja očekujem onako, lijepe rezultate recimo, to će biti fantom i tu ćemo staviti od ovih mogućih 24 dolara, ja ću staviti 12. 12 dolara u Phantom, Convert, Confirm. I za kraj, ćemo neku šitaru za kraj? Nećemo. Nećemo staviti nikakvu šitaru za kraj, za, za kraj ćemo staviti ovdje. Što bi mogli staviti za kraj? Sad se mislim, sad se ovdje mislim između, između dva, tri projekta. Međutim, znate što ću ja napraviti za kraj? Ethereum. Ethereum, ovih 12 na Ethereum, convert, confirm. To je prošlo, idemo pogledati sada kako nam, je, kako nam je stanje. Kao što vidite 619 dolara, znači moj ukupan ulog do sada je 600. Evo, 19 smo čak u plusu. Kad pogledamo ovdje spot, u ovom trenutu trenutku Bitcoina najviše, onda Ethereum, onda idemo XRP, pa ADA, ALGO, EGLD, Phantom, HBR, ICP, LINK, MATIC, XLM. To je to u ovom trenutku što se tiče ove rubrike i svakako, ako još niste, Pretplatite se na kanal i učlanite se, pronađite nevjerojatan sadržaj koji objavljujemo u dijelu kanala samo za članove, pronađite i vi vašu neku kripto istragu iskopajte i vi za sebe neki projekt idemo zajedno ove godine raditi prave stvari i nemojte zaboraviti do nedjelje traju prednaružbe za knjigu kripto istraga, ako još niste možete naručiti knjižicu jer od ponedeljka kreće isporuka za cijeli svijet. Vidimo se.